I sami produženi porodici. Ljube. Ljube. Sedam žena i najljepši ljubavni stihovi ikad napisani. Sve to očekuje vas večeras na Večeri poezije u režiji Dubrovačkih Lionsica. Pa evo, ja sam nekako sa svojih šest prijateljica Lionsica nekako smo promišljali kako bi mogle ispričati priču o ljubavi kroz različite životne dobi, tako sam naime i birala tekstove, 40, otprilike 40, tekstove različite životne dobi, ali i o stanima koje ta fantastična emocija donosi, od stanja sreće, tuge, plača, radosti, ljubomore, smrti. Eto, mi bi htjeli sutra ispričati jednu priču što se sve događa s ljudima kad vole. Ovo je zapravo prvi ovakav projekt i humanitarna jedna naša aktivnost i jako nam je drago da smo zapravo u to uložili naše vrijeme, naš pa i novac i naš veliki angažman i želju i volju da zapravo ta večer poezije pa možda postane i tradicionalna, tko zna, nas ima 39 članova, pa možda se za neki drugi put odluče neki drugi ljudi. Uglavnom, ovo je prvi put za 7 najhrabrijih, ja bi to tako rekla. To je 7 žena koje svaka na poseban svoj i sebi svojstven način izgovara predivne stihove. Mi smo neke nazvali stihovima sa karakterom. To nije samo nekakva poezija koja je uobičajena za čuti ili neka što se može pročitati u čitankama. Ja vjerujem da će biti stihova koje će naši gledatelji čuti prvi put i u njima definitivno uživati. Vjerojatno i početi promišljati o ljubavi nakon toga. U svakom slučaju, bih htjela još samo naglasiti da su nam u dobroj vjeri i posve volonterski ovu večer glazbom začinili Mihaela i Teo Martinović, a svjetlom nas je okupao naš divni Marko Mijatović. Tako da, evo, možda pozivnica da svi dođu, ja vjerujem da neće biti razočarani, a sad večer će biti, mislim, zapamćenje iz ovih ili onih razloga. Kroz cijeli proces vodila ih je glumica Marija Šegvić, koja za svoje učenice ima samo riječi hvale. Pa evo, meni je ovo stvarno bio jedan divan proces i stvarno hvala prvenstveno mojoj prijateljici Brigiti Masle Dražinić, koja me pozvala da nju zajedno sa turama pripremim za ovu predivnu večer poezije. Ja sam zapravo tu više bila samo kao malo neko vanjsko oko i više bi rekla neka moralna podrška i potpora, jer su one sve stvarno napravile same jedan veliki posao i meni je prvo bilo zadovoljstvo gledat njihov rast iz probe u probu, kako sam dolazila i kako sam se družila ovdje s njima. I zapravo sam im zahvalna na tom jednom velikom veselju s kojim su pripremale ovu večer poezije, koje je nekako prešlo i na mene. Koje ćete stihove vi sutra recitirati, odnosno čitati? Pa ja sam se nekako odlučila za svoje stare i postojane ljubavi. Prvo je Meša Selimović, a onda je Pablo Neruda, dakako izbor iz one njegove poznate 20 ljubavnih i jedna očajna. Onda je tu Rilke, ljubavna pjesma, i naravno ono što se meni najviše sviđa, što je pjesma uz koju sam stvarno vezana, a to je ova ispovjedna Vesnina od Vesne Parun, Ti koja imaš nevinije ruke. Koliko me muke stoji voljeti koliko volim, od ljubavi zate i dah me boli, i srce i šešir. Živali smo i višestruko nam je nekako ljepota ovoga događaja. Prvo, što je uvijek lijepo učiniti nešto za nekoga drugoga. Jako je lijepo kad to činiš osobno, a ovo druženje ovih dana i tako jedno lijepo raspoloženje stvarno nema cijene i vrijedno je svakog trenutka.
Sada kada gledate ovako u retrospektivi, kako ste gledali na ljubav u 20-ima, 30-ima, 40-ima i sad? Je li se tu išta mijenjalo? Ljubav je ljubav, naravno malo smo stariji pa smo i kusniji, pa onda kad si mlad gledaš ili ima lijepe oči ili ovako onako, onda kasnije kroz život shvatiš da je nešto drugo, da je osim ljepote postoji i onako nekakav da trebaš prijatelja, da trebaš pomoć, da trebaš se na nekoga osloniti, pa trebate neko isnervati i učiniti. Ali ljubav uvijek ostane ljubav. Ona samo malo mijenja oblike, ali je uvijek ista. Ima li u našem svijetu danas dovoljno ljubavi? Pa, kako koje? Ljubavi vjerojatno među ljudima, bliskima postoji, međutim, mislim da nam malo nedostaje ljubavi za čovječanstvo, uopće za svijet, za sve okolo, da smo se malo usredotočili na sami sebe i da nam malo treba ljubavi na široj, ono, prema širem krugu ljudi i svijetu uopće. Ima li velike ljubavi bez velike boli? Sa ovoliko godina? Pa, teško. Zaključak je teško. Svaki je dan prilika da se o ljubavi govori, misli i da se ljubav živi. A večeras u Slanici prilika vam je da uživate u poetičnoj večeri, prepustite se osjećajima i pri tome učinite nešto dobro. Jer svaka aktivnost Lions kluba Sveti Vlaho poduzima se s mišlju na potrebite, kojima će i ulaznice od 10 eura ovog puta biti namijenjene. Svi ste dobrodošli.